sve što znamo o tajnama iz razgovora sa vidiocima i iz mističnih viđenja svetaca. Druga tajna. Druga tajna zapravo može biti često proricano prosvjetljenje duše. Kroz povijest ukazanja, lokacija i drugih nadnaravnih duhovnih fenomena postojalo je dosljedno proročanstvo koje opisuje unutarnje prosvjetljenje duše koje će doživjeti svako ljudsko biće u određeno vrijeme. Naziva se i prosvjetljenjem savjesti. Prema proročanstvima, masovno prosvjetljenje duše dogodit će se u vrijeme poznato samo Bogu i odjednom će omogućiti svakoj živoj osobi da vidi svoju dušu točno onako kako je vidi Bog. Svaki počinjeni grijeh bit će vidljiv svakom pojedincu bez obzira koliko mali ili veliki grijeh. Svaki čin dobrog djela bit će vidljiv koliko god djelo bilo malo ili veliko. Svijet će doslovno stati na neko vrijeme dok se ta neshvatljiva milost daje svim živim dušama. Svima će se otkriti da Bog uistinu postoji i da će ga nakon ove milosrdne milosti biti nemoguće zanijekati. Treća tajna. Rana najava vidjelaca da je blažena djevica rekla da će na brdu gdje im se prvi puta ukazala ostati trajni znak. Navedeno je kao najvažnije od tri upozorenja jer je vizualno, kako je objašnjeno. Poklapa se sa znakom koji će biti ostavljen u Garabandalu. Zapravo postoji mogućnost da će se znakovi vezani uz trajni znak pojaviti posvuda gdje se blažena djevica ukazala. Sve će se dogoditi u isto vrijeme kada se pojavi znak u Međugorju. Mirjana bi o trajnom znaku rekla: kada se pojavi trajni znak, nevjernici će trčati na brdo i moliti za milost. Od četvrte do šeste tajne. Ovim trima tajnama se gotovo ništa ne zna, osim da je rečeno da se one mogu odnositi na vidioce osobno ili na crkvu. To se ne može potvrditi, ništa se ne zna iz poruka djevice ili komentara vidjelaca.